33 godine od stupka 3. gardijske brigade, slavonske brigade, slavonsko-baranjske, srijemske, posavske brigade, brigade istoka Hrvatske zemlje, koja je u Domovinskom ratu platila najveći danak u krvi, 392 poginula, 15 se još uvijek vodi kao nestali, ukupno 407 mrtvih hrvatskih branitelja koji su bili pripadnici 3. gardijske brigade. Najveće bitke koje su vođene na istoku Hrvatske, naravno govorim u Vukovaru, i se vođe bitkama istoka Hrvatske sudjelova 3. gardijska brigada. I ne samo tu, nego išla diljem Hrvatske gdje god je to bilo potrebito. I tim saznanjem, svim mi koji smo danas ovdje, želimo im čestitati 33 godine od njihovog osnutka. Želimo puno zdravlja i uspjeha onima koji su preživjeli sva ta vremena. I vječnu zahvalu onima koji danas više nisu s nama. Monović, Hrvatska televizija, evo kratko, ako nije problem da nam samo kažete i prokomentirate kako teku razgovori HDZ-a i Domovinskog pokreta oko formiranja parlamentarne većine. Razgovori teku onako kako smo i planirali. Razgovarali smo već do sada 2 ili 3 puta, razgovaramo naravno kontinuirano, svakodnevno smo u komunikaciji i vezi, čujemo se, večeras ćemo imati još jedan sastanak koji će okupiti naše pregovaračke timove u cjelini i ja mislim da će mi vrlo brzo imati prijedlog i većine u Hrvatskom saboru, tj. Konstituiranje Hrvatskog sabora sa predsjednikom Hrvatskog sabora i nakon toga izglasavamo vladu. Hvala. Evo, pa se kraj, počeli HDZ sastane komentare da ste vi predsjednik HDZ-a, ne Plenković, da bi dolovo za Novinski pokret to bio gotova stvar. To je rekao Davor. Ko je rekao? Ne, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, kandidat za premijera i nositelj naše političke priče i političkog programa u ovim izborima je Andrej Plenković, to će tako i biti. Tu na nikakve dileme nema i sa Andrej Plenković će se dogovoriti isto kao što bi se sam dogovorio. Može li se ikako vidjeti situacija između Domovinskog pokreta i SDSS-a s obzirom na DP stalno naglašava kako nema šanse da ih izvede? DP u svom izbornoj kampanji, u svom programu, u svojim odlukama na predsjedništvu svome rekao da je SDSS njima neprihvatljiv. I u ovom trenutku morate i to i mi razumjeti i svi razumjeti da je to stav DP-a s kojeg oni neće retegnati. Što je okej, na kraju krajeva i poruka hrvatskih birača kad zbrojimo mandate koji su dobili HDZ koji je dobio DP, jasno pokazuje volju da se vlada upravo tako sluša. Kako odmijete komentirate sastanak SDP-a i Domovinskog pokreta? Naravno, treba razgovarati sa svima i naravno da Domovinski pokret mora razgovarati i sa drugim političkim opcijama i ako nađu zajednički stav i zajedničku strategiju u cilj, okej. Ali ja mislim da je Domovinski pokret i SDP nešto što u ovom trenutku po meni ne spojivo, ali ja govorim iz moje perspektive ne znam. I ako možeš, evo svatko nezavisni zastupnik s liste DP-a Željko Mocković traži da se manjinama ograniči pravo glasa u saboru, da imaju manji utjecaj kod glasanja u proračunu i kod glasanja u sastavljanju vlade. Pa što vi mislite o to? To nije tema razgovora ni pregovora, to će to biti tema razgovora i pregovora. Smanjivanje manjinama njihovih prava, to nije tema, niti su to razgovori. Kolega, hvala.